Zahvaljen Isus i Marija, dragi moji slušatelji. Evo nas ponovno u još jednoj emisiji Put srca. Međunarodni pokret Vjera i svjetlo pomaže svojim članovima da u svjetlu vjere prepoznaju kako osobe s posebnim potrebama imaju svoje mjesto u crkvi, jer one na poseban način donose radost i ljubav. A uskoro dolazeći blagdan svječnice, sve zajednice Vjere i svjetla slave kao svoj dan. Pa zašto je baš svječnica odabrana za rođendan pokreta, otkriće nam naša današnja gošća, sestra Rastislava Ralbovski, koja pripada Družbi milosrdnih sestara Svetog križa Hrvatske provincije u Đakovu. Sestra Rastislava vodi također i Dom duhovne pomoći, često puta vodi različite duhovne obnove, duhovne vježbe, pomaže ženama u potrebi, a i vi, dragi slušatelji, ako redovito pratite program Radio Mira Međugorje, mogli ste je čuti jer često vam daje pametne misli, pametne savjete u emisiji Duhovni poticaj. Pa pozdravljamo sestru Rastislavu koja je evo danas s nama. Hvaljeni si Marija, dragi slušatelji Radio Mir Međugorje. Evo, na postavljeno pitanje pokušat ću odgovoriti ne samo znanjem nego i srcem, jer mi je i svječnica kao blagdan prirasla srcu, budući da je ona i dan posvećenog života, a ja kao osoba posvećenog života taj blagdan na poseban način doživljavam i zajednica kao takva, ali s druge strane još više svječnicu kao blagdan vjere i svjetla. Zašto baš svječnica? Ima više razloga. Ima onaj evanđeoski razlog, razlog blagdana, jer poruka je jako bremenita. Marija i Josip, roditelji Isusovi, prikazuju Isusa u hramu. Dolazi Šimon, sve nam je to poznato, uzima dijete, u tom djetetu prepoznaje Boga, prepoznaje pomazanika Božjeg i govori, on je postavljen da bude svjetlo svijeta. Ali on ga prepoznaje i sve to govori zato što je povjerovao i vjeruje. Dakle, Šimon, Marija i Josip vjeruju. I zato u tom običnom djetetu koji drugi nisu prepoznali, oni znaju i prepoznaju napose Šimon, tada prepoznaju Boga. Evo, ta vjera je odlučna i u pokretu vjera i svjetlo. Zato se i zove vjera i svjetlo. Potrebna je vjera da dobijemo svjetlo, da prepoznajemo u djetetu nešto više. Mm-hmm. Posebno znači u djetetu sa teškoćama u razvoju prepoznati toga Isusa koji pati u njemu. Da, nešto više. Da, mm-hmm. Da. Da se tada dobije u vjeri svjetlo jedno i najednom dobivaš oči koje gledaju drugačije. I ta vjera je ključna. Druga stvar koja je meni isto jako draga u tom blagdanu je ono Marija i Josip, Marija prikazuje Isusa. Uvijek se sjetim tih događaja u našoj kapeli za blagdan svječnice, a isto tako to doživljavamo na međunarodnom hodočašću osoba s invaliditetom u Međugorju kod četvrtak otajstva radosne krunice kada Marija prikazuje Isusa u hramu. Obično je to nekako prigoda, ja tako volim to, pozvati tada majke da uzmu svoje dijete ako ga imaju kod sebe, da dođu pred svetohranište tu u našoj kapeli i da svoje dijete po rukama Marijinim prikažu Bogu. Uvijek su mi to tako nekako dirljivi trenuci za majku i za dijete, a mi koji smo prisutni to molimo za njih. Marija kad je prikazala Isusu Šimonu je rekao: mač će ti boli probosti srce. I pogotovo kad se sjetimo tih majki, oni su to isto doživjeli. Koliko puta im je mač boli probao srce i probadaće i prošli su mnogo toga. I zato vidim u tom činu prikazanja po Marijinim rukama svog djeteta Bogu nešto što mi je tako za te majke važno. I da od Gospe koja je to sama doživjela i zna što znači prikazati svog sina i držala ga je kasnije na Kalvariji mrtvoga u krilu, zna sve što to znači. I ona najviše može biti uzor i pomoć majkama i roditeljima. Daljnji razlog zašto svječnica kao blagdan vjere i svjetla je taj duhovni vid.
Jer u svijetu postoje, hvala Bogu, mnoge udruge, institucije, škole koje brinu za takvu djecu. Mm-hmm. Ali vjera i svjetlo na neki način na jedan drugi daje drugu dimenziju rada s takvim ljudima. Ono koju te institucije, škole, ustanove, udruge nemaju, to je baš taj duhovni, vjerski dio. I u potome je pokret vjera i svjetlo jedno veliko bogatstvo za crkvu. Mi evo recimo kod nas isto tako, sve osobe koje idu u udrugu, koje idu u školu i su uključene u neke institucije, dolaze u vjeru i svjetlo. To jedno drugo nadopunjuje, ali vjera i svjetlo daje upravo taj drugi vid, ono što je sadržano u svječnici. Daje druge oči, daje nam vjeru i daje da u toj vjeri i tim drugim očima u Božijem svjetlu na neki način drugčije gledamo i sebe i takvu djecu. Mm-hmm. A kako si ti, sestro Rastislava, prepoznala u sebi ovu posebnu ljubav prema osobama sa invaliditetom i djeci s teškoćama u razvoju? Jer toliko topline ti o njima nekako pričaš, pa evo ovo pitanje iz toga proizlazi. Pa ja mislim na neki način da je to i Božji dar. Sve što primamo da je to Božji dar. Mogu reći da sam negdje u svom redovničkom životu uvijek imala neku vrst otvorenosti za osobe u nevolji i u potrebama. Sjećam se još kao mlada sestra u Đakovu, mi smo u ono doba svake nedjelje odlazili u posjet tako siromašnima i potrebnima. Kad sam bila studentica u Zagrebu, isto tako, obilazili smo u okolici potrebite. Isto tako kad su bila smještena napuštena djeca koju je Caritas jedno vrijeme smjestio kod nas na Vrhovcu u Zagrebu, jako sam se rado aktivno uključivala i u noćna bdjenja i šta god je trebalo za tu djecu. Dakle, ta jedna otvorenost me na neki način onda dovela i do drugih vrsta potrebitih u svome životu. Dakle, to se budilo u mene u jednom direktnom susretu s takvim osobama. Jer dok si daleko od njih, ti čuješ za nekakve nevolje i tako dalje, ali kad ih osobno susretneš, onda je to sasma drugo. Pa evo u mene se tada rađala ta jedan dar za njih, kao Božji dar, tako to i gledam. Mm-hmm. S druge strane, bio je odlučan i susret sa Jean Vanierom. Mm-hmm. U Italiji sam ga imala priliku čuti. Susret, dakle, ne samo s takvim osobama u nevolji, nego i sa osobama koji imaju iskustva živjeti s takvim osobama, jer za Jean Vaniera ne možemo reći da je on radio za te osobe, on je živio. I to je nekako živo svjedočanstvo njegovo bilo vrlo snažno. Vrlo snažno i znam da mi je to ostalo upečatljivo i kasnije kad sam onda čula da kod nas postoji tako nešto što je on osnovao, onda sam isto tako bila zato vrlo otvorena. Jean Vanier je na mene učinio tada vrlo snažan doživljaj zato što ga se nazvalo da je on majka Terezija Zapada. Mm-hmm. Ono što je majka Terezija na istoku recimo bila, on je tu na zapadu bio i znam što znači isto i moj susret sa majkom Terezijom kad je bila u Zagrebačkoj katedrali. Dakle, kad žive svjedoke susretneš, onda to ne može drukčije nego zahvatiti. Tako je to bilo i sa mnom. A isto tako mogu reći jedna velika podrška za fra Slavka. Mm-hmm. Mogu reći da je isto susret s njime i suradnja i rad u ono doba i u Međugorju, to je bilo 86. 7. 8. tako u to dobe, mm-hmm. u to doba malo bliže, baš, ali već prije, od 83. Dok sam još bila u Zagrebu, sam mislim doživjela što znači njegova suradnja i podrška i upućivanje i tako dalje. Tako da te osobe koje su živo svjedočenje za neku određenu aktivnost, onda su me ponijele i one su bile, bi rekla, utjecale na mene. Mm-hmm. To je znači, hoćeš biti reći koliko je stvarno važno to jedno svjedočanstvo koje mi svojim životom možemo dati. Da. I koliko je recimo za moj angažman bilo važno svjedočanstvo ljudi koji su to činili. Mm-hmm. Ja nisam roditelj, nemam nekoga, ali za mene je svjedočanstvo ljudi koji su živjeli tako i to činili bilo vrlo snažno. Da se u meni razvije onda ta posebna ljubav prema njima. U svom pismu od siječnja 2018. Jean Vanier ovako piše: "Otkrio sam da ne znam kako moliti,
ali uvijek su mi bili rekli da je htjeti moliti već molitva. I ja to jako mnogo želim. Želim upoznati Isusa bolje. Jednog dana pitao sam sestru kontemplativku kako ona moli. Ona je rekla, ja čekam na Isusa. Pa što je tebe, recimo, posebno privuklo duhovnosti Jean Vaniera? Znam da imaš sve njegove knjige i sve si ih pročitala, ali evo, u kratkim crtama, ono nešto što te dira, što želiš živjeti, što živiš. Pa, ono što sam doživjela i što čitam i dalje kroz knjige, produbljujem ono što je bilo početno. Kad susretneš nekog koji je nakon dugog tražanja u svom životu rekao, e, došao sam na cilj, sad se osjećam doma. O tom on piše u ovoj knjizi koja je svima poznata, puno nas. Dakle, Nikad više same, gdje Marie Helen Mathieu opisuje sa Jean Vanierom, opisuje nastanak vjere i svjetla. Dakle, tu baš Jean Vanier priča o tom svom hodu, dugom hodu traženja što u svom životu učiniti i svjedoče je to upravo to. Našao sam svoj dom kad je krenuo živjeti s njima. Mm-hmm. Ja sam negdje tu poveznicu u svom životu našla, tu duhovnost. Dakle, ako želiš nekome pomoći, nije dovoljno samo učiniti nešto za nekoga, nego ona druga dimenzija, biti s njim, živjeti s njim, dijeliti s njim barem djeličak onog vremena ili ono što ti ona je čas na raspolaganju, to mi je bilo posebno blisko. I to je možda ta nit. On je u svom svjedočanstvu u toj knjizi ovako govori, jer želio je nasljedovati Isusa, želio je, tražio je, želio čak biti evo i svećenik i tako dalje. Na tom putu traženja njemu je evanđelje bilo putogas. I kako radosnu vijest navještati, on je shvatio da je to na taj način da se približi siromasima svoga vremena. I on doslovce piše ovako, navještaj evanđelja, radosne vijesti siromasima ne može se svesti na riječi Bog te ljubi. Treba reći ja te ljubim i u Isusovo ime obvezujem se prema tebi. Mm-hmm. Kad sam ovo pročitala, ja sam se sjetila, ovo Bože, pa evo upravo mi to pjevamo u našoj himni koja je već poznata i u Međugorju, pjesma Bog te ljubim, ljubi i ja te ljubim. E, pa mi je u novom svjetlu zasjela ta pjesma. Nije dovoljno reći samo Bog te ljubi, nego baš moj angažman. Ja se obvezujem prema tebi, ja te ljubim. Pa mi je evo baš ta dimenzija opet njegove duhovnosti od Jean Vanier isto tako postala još bliža. Dakle, i u svom radu ovdje mi što radimo tu u našoj terapijskoj radionici Svetog Josipa i općenito u programima Doma duhovne pomoći, dakle, ne radimo samo za njih. Živimo s njima barem jedan dio dana ili već prema tome. I to su uvijek neki daje puninu. Mm-hmm. Daje puninu tom radu s njima. Jedna jača pomoć, drugačija pomoć. Da. I duhovnost je to onda da, evo zašto onda, da vjera nije nešto samo apstraktno, to je nešto konkretno. Živiš s njima i u životu s njima otkrivaš tako nešto drugo što vidiš da je to isto duhovni jedan svijet. Jer kad se netko tuđi nađe među nama, na jednom se čudi. Otkud tu toliko ljubavi, otkud toliko radosti na svim tim susretima u svi životu s njima. To je to što se vjerom samo vidi i doživljava se zapravo. Evo, duhovnost stvarna, opipljiva kad se nađeš među njima. Mm-hmm. Dok si sa strane, dok ih promatraš, dok sasma nešto drugo. Mm-hmm. Znači, najviše mi je ta crta Jean Vanier biti s nekim, jer je on tako i počeo. Počeo je živjeti sa ljudima koje je uzeo iz ustanove. Mm-hmm. Za osobe s hendikepom. Dobro, mi ćemo se za trenutak odmoriti uz jedan glazbeni broj, a nakon toga ćemo se vratiti ovom razgovoru sa našom gošćom. I dragi slušatelji, evo nas u nastavku emisije Put srca. Gošća nam je u ovoj emisiji sestra Rastislava Ralbovski i razgovaramo o tome zašto je svječnica rođendan pokreta vjere i svjetlo, ali i također evo kako sestra Rastislava živi ovaj svoj poziv služenja osobama s teškoćama u razvoju i s invaliditetom. Što
uopće, evo, pomalo smo već dotaknuli, ali evo što rad vjere i svjetla donosi članovima, osobama koji su uključeni u taj pokret, u njihove aktivnosti? Ovako, po tvom iskustvu, što si ti vidjela? Što daje članovima? Uh-huh. Dakle, članovi vjere i svjetla su uvijek djeca, uh-huh, osobe s posebnim potrebama, njihovi roditelji i prijatelji. Pa nekako možemo i potom gledati što to njima daje. Ako pođemo od djece, vidim da stvarno u tim druženjima, u tim susretima, ta djeca najednom pronađu svoj dom. Oni postaju, naravno, za uzimanjem svih nas i po duhovnosti vjere i svjetla, oni postaju središte. Središte na jedan pozitivan način, središte naših susreta. I kroz to one najednom osjete da su oni vrijedni, da nisu marginalizirani, da nešto mogu, da nešto znače. I tako da kroz tu vrijednost vidiš da se iz njih onda izrazi, iz njih iznjedri sve ono najbolje što u sebi imaju. Kraj sveg tog hendikepa oni imaju još puno darova koji onda dolaze do izražaja. I onda postaju sretni i radosni. A roditelji, s druge strane, kad vide da im takvo dijete sretno i radosno, ta radost obuzima i njih. Svaki roditelj najsretniji kad mu je dijete sretno, onda je i on sretan. Tako da se to međusobno upotpunjuje. I kao što djeca nalaze i osobe s posebnim potrebama u vjeri i svjetlu nalaze jednu veliku duhovnu obitelj, isto tako i roditelji. A roditeljima je puno, puno pomaže kad vide i drugu djecu, a napose ovaj susret sa drugim roditeljima koji imaju također iste ili slične probleme, i onda u dijeljenju tih svojih poteškoća, a i načina na koje se poteškoće nadvladavaju, roditeljima to znači veliku, veliku podršku. A za nas prijatelje, za nas prijatelje, to je veliki dar, bi rekla. Veliki dar, jer mi kad shvatimo da nismo tu da mi njima nešto dajemo, nego da mi puno više od njih dobivamo, onda jednostavno ta radost i ta ljubav prelazi i na nas, i mi zapravo bivamo obogaćeni. To kogod se uključivao kao prijatelj u taj rad, poslije to doživljava. Sjećam se djevojaka koji su se željeli uključiti, studentica koji su se željeli uključiti u takav rad, i prvi susret s njima je znao biti nekad i šokantan. Znam da su mi rekli, otešli su u ćošak katedrali, isplakali se i tako dalje, i mislili, ma ja to ne mogu. Međutim, kad su se smirili, ipak su došli na iduće susrete i ostali vjerni, jer su shvatili bogatstvo dara, evo što će dobiti. Dakle, mi prijatelji stvarno puno više dobivamo nego što dajemo. Evo, ti si već dugo godina, evo sama si rekla i prije, od 83. ne znam ili još i prije, povezana s Međugorjem. Pa kako se nekako, znam da si imala i ove dugo godina i ove planove za hodočašće, za osobe s invaliditetom, i tako imaš neke svoje vizije, mogli bi reći, koje se evo kroz molitvu i kroz vrijeme, čini mi se, polako ostvaruju. Pa recimo, kako je evo tvoje još jedna vizija, evo, Međugorja i poslanja sa ovim osobama s teškoćama u razvoju? Pa evo, ja sam znala da je vjera i svjetlo, dakle, nastalo kao plod hodočašća, međunarodnog hodočašća u Lourdes 1971. godine. I ako se toga i sjetimo, mi smo neke godine gledali taj video, kad se pokazalo koliko je tada već to prvo hodočašće izazvalo u cijelom Lurdu, u gradiću tom, veliku radost, ljubav i tako dalje. A prije toga, zanimljivo je, to je tako rečeno, kako su se ljudi bojali, stanovnici Lurda su se bojali, pozatvarali su svoje dućane i sve skupa kad se to hodočašće najavljivalo, a kasnije su bili iznenađeni radošću i ljubavlju koja je tada zavladala cijelim gradom. Dakle, plod takvog susreta s Međugorjem ne može biti drukčiji, sa hodočasničkim mjestom ne može biti drukčiji nego radost, ljubav. I zato sam ja nekako, čim smo osnovali vjeru i svjetlu kod nas još 1997. odmah nakon par mjeseci, u svibnju 98. već smo hodočastili u Međugorje, jer osjećali smo, tu nam je dom, tu je ono što će nas podržati da ustrajemo i da možemo ići dalje.
Što se tih hodočašća tiče, mi smo dugo godina hodočastili samo naša grupa, 2000. godine bila je malo šire na razini Hrvatske, ali uvijek je to bio, osjetio se veliki plod i djeca su iz godine u godinu živjela uvijek za taj susret iduće godine. Toliko normalno je da ćemo ići kod majke koja razumije i koja živi, ako je u Lurdu, ja uvijek onako jednostavno kažem, ako je plod Lurda bila vjera i svjetlo, ja vjerujem da je Gospa kreativna i danas, da će ona i iz ovog hodočašća u Međugorju, koje je sad počelo biti i međunarodno, sigurno će biti nekih plodova. A jedan od plodova, ali ne jedan, nego tako bih je nazvala, plodovi se pokazuju već sada. To mogu sami župljani Međugorja potvrđivati, da svake godine, kako i raste, i ako raste broj hodočasnika, osjeća se sve veće plotovi upravo među njima, među samim župljanima, u samom Međugorju kao takvom. O tim plodovima bolje da svjedoče oni, ali ono što mi vidimo kad dođemo tamo, to je to srdačno gostoprimstvo, raširene ruke i srce s kojim nas primaju evo stalno, besplatno. Mislim da je to već veliki plod Međugorja. A kako je Gospa jako kreativna, mislim ako je pružimo ruke, da će ona puno toga još lijepog stvoriti. Mm-hmm. Prisjećam se sada i jedne inicijative za koju sam saznala prije par godina, kako bi u Međugorju dobro došla jedna kuća gdje onda osobe s invaliditetom da ne dođu samo jednom godišnje za taj međunarodni susret, nego da imaju prilike kao grupe manje i tako dalje ili obitelji doći i preko godine. Jer to je mjesto, oaza jedna gdje roditelji i takva djeca dobivaju jako puno. I da onda mogu tamo da imaju neki svoj kutak gdje onda mogu odsjesti. Jel? Mm-hmm. Ja vjerujem ako je ovo Gospina inicijativa da će se to ostvariti, pogotovo ako pružimo Gospi svoje ruke da to čini preko nas. Mm-hmm. Evo pa možda jedan poziv da se na tu nakanu molimo. Dobro, evo nama je polako isteklo vrijeme, mi moramo završiti sa emisijom. Uglavnom, sestra Rasislava, tebi hvala što si nam evo ovako lijepo objasnila i blagdan svječnice i evo, duhovnost Jean Vaniera i vjere i svjetla. Za kraj što reći nego... Ja sam sretna da mi je Bog darovao da mogu i da sam imala priliku u životu susresti i raditi s takvim ljudima. To mi je dar. Evo, mogu samo reći Bogu hvala. Mm-hmm. Dakle, evo, poručujemo svim roditeljima i onima koji nas slušaju da zahvalimo Bogu, evo, ako smo u životu imali priliku živjeti i biti blizu osoba s teškoćama u razvoju i s invaliditetom. Pa, dragi slušatelji, evo, s vama je kroz ovu emisiju bio tehnički realizator Ivo Šego, te urednica i voditeljica Paula Tomić. Do sljedeće emisije Put srca, do sljedeće srijede, slušajmo se i hodajmo putem srca u vjeri i ljubavi.